ova djeca danas ne mogu shvatiti maka dizdara. Kugla je zove pametne fiziku, kemiju, matematiku, a ja zove što se štrebaju. Naša djeca puno trpe. Trpe od roditelja, od nastavnika, od učitelja, od zajednice, od svega i mi smo nepravedni prema njima. Naravno da školski sistem koji je važio za mene ne bi trebao da važi za moje dijete. Znanje, ovo što imaš ovdje i kućni odgoj, to su dvije stvari koje niko nikad nije nikome uzeo. Vlast na svaki način pokušava od nas napraviti budale. Možeš biti šta god hoćeš bez diplome. Ne možeš.